Dragutin Ciotti rođen je 1905. godine u Sušaku. Otac mu je bio Talijan, Giuseppe Ciotti, majka mu je bila Hrvatica. Ta činjenica ili to neobično prezime čini se da je izazvalo ili prouzročilo određene probleme u prepoznavanju Ciottija kao hrvatskog sportaša. S druge strane, otac mu je bio Talijan. Ali također treba istaknuti, Ciotti poslije Prvog svjetskog rata živio je i dalje u Sušaku, uzima jugoslavensko državljanstvo i počinje se izjašnjavati, odnosno izražavati kao Jugoslaven. Jugoslavenska gimnastika između dva svjetska rata bila je zaista jaka. Spadala je u red najjačih svjetskih gimnastičkih sila. Jugoslavenski gimnastičari bili su svi redom Slovenci, predvođeni legendarnim Leonom Štukeljom. Leon Štukelj ima u svojoj kolekciji medalja, čini mi se, 6 olimpijskih medalja i 14 medalja sa svjetskih prvenstava. Pored njega bila je još cijela jedna generacija vrhunskih slovenskih gimnastičara koji su osvajali veliki broj medalja na olimpijskim igrama i svjetskim prvenstvima. Sve njih vodio je legenda slovenskog sporta i zaista važna osoba u povijesti slovenskog sporta Viktor Murnjak. U tu cijelu priču bio je uklopljen i naš junak ove naše priče, Dragutin Ciotti. Dragutin Ciotti se istaknuo kao gimnastičar već 1922. na prvom svesokolskom sletu poslije rata koji je organiziran u Ljubljani. Naročito velike uspjehe, što mu je zapravo otvorilo vrata reprezentaciji, postigao je na 7. svesokolskom sletu 1926. u Pragu. To su bila zapravo kvalifikacije koje, zahvaljujući tome, je Ciotti nastupio na olimpijskim igrama 1928. godine u Amsterdamu. Na tim olimpijskim igrama nastupilo je 8 gimnastičara, kao u ekipnom programu. Tih 8 gimnastičara u ekipnom programu osvojili su brončanu medalju. Među njima bio je i Dragutin Ciotti. Do unazad 2 godine Dragutin Ciotti je bio smatran Slovencem i svrstavan je u red slovenskih sportaša. Zahvaljujući slovenskim povjesničarima sporta, otkrili smo nove činjenice o Dragutinu Ciottiju, a prije svega činjenicu da nema zapravo slovenske krvi u njemu, da mu je otac bio Talijan, majka Hrvatica, a da se on sam izjašnjavao pa kao Hrvat, odnosno kao Jugoslaven. Te nove činjenice koje su zapravo otkrivene, a uz pomoć slovenskih povjesničara sporta, dopuštaju nam da kažemo od sada pa nadalje da je Dragutin Ciotti bio Hrvat, odnosno hrvatski sportaš koji je osvojio medalje na olimpijskim igrama. Dragutin Ciotti je cijeli život proveo u Rijeci. Završio je gimnaziju, vrlo rano se morao početi brinuti o braći i sestrama jer su mu roditelji prerano umrli. Cijeli svoj radni vijek proveo je u dominantno drvnoj industriji, radeći za nekoliko istaknutih riječkih firmi iz toga razdoblja. 1970. otišao je u mirovinu i umro je u ožujku 1974. godine. Ove godine obilježavamo 85 godina od njegovog osvajanja medalje 1928. godine u Amsterdamu i zapravo ovo prava prilika da populariziramo i uvrstimo Dragutina Ciottija na pravi način u povijest hrvatskog sporta.